Like je se obranio od srbočetnika koji su imali namjeru okupirati Liku, moju Dalmaciju, cijelu Hrvatsku. Ali četnici nisu otrovali zemlju i vodu. Sa rukom na srcu, Andrej Plenković i njegova vlada, otpadna mafija pod agendom zelenih politika truje Liku, truje Dalmaciju, truju Hrvatsku. To su tili još 2007. u napuštena rudokope na području mog kraja, mog Sinja, sav industrijski otpad iz Hrvatske odložiti. Ali tada sam sa narodom Sinja to zaustavio. Otpadna mafija na čelu s Andrejom Plenkovićem je gora nego srbočetnici, kako za Liku, tako za Hrvatsku. Od Hrvatske nemaju pravo u ime svih poginulih branitelja napraviti kantu za smeće opasnih otpada, opasne hrane. Sve što je najgore u Europskoj uniji i Europi nama plasiraju kako u trgovine, tako i u zapuštene silose, u zapuštene rudokope, i to je organizirana otpadna hobotnica, mafija, a glava je on je Andrej Plenković. I vrijeme je da se makne. Narode Like, Dalmacije, Hrvatske, ne bojte se. Ovu smo zemlju oslobodili od srbočetnika, a trebamo je osloboditi i od Plenkovićeve otpadne mafije.